Pozdrav svima, Alpro je visokotehnološka tvrtka koja je kroz suradnju sa HAMAG BICRO-om u 10 godina skočila sa 20 zaposlenika na 150. Saznajte kako. Alpro je visokotehnološka tvrtka koja ima vlastiti razvoj signalno-sigurnosnih uređaja za željeznicu. Proizvodi tvrtke se nalaze u 48 zemalja svijeta na svih 6 kontinenata. HAMAG BICRO je za nas inovativne poduzetnike koji se bave proizvodnjom svojevrsna pametna tvornica, budući da smo mi na jednom mjestu dobili potporu za sve faze našeg poslovanja, počevši od ideje, razvoja prototipa, komercijalizacije te izlaska na međunarodno tržište. A ujedno, u našem slučaju imali smo i pomaganje investicija u razvojno-istraživačke i proizvodne kapacitete. Mi smo s početkom suradnje sa HAMAG BICRO-om imali izvoz u 18 zemalja. Danas smo na 48 s našim proizvodima. Naš izvoz je skočio skoro 6 puta u tom periodu, a promet skoro preko 4 puta. Kroz ove poticaje se financira razvoj proizvoda, ne samo materijal i oprema, nego se financiraju i ljudi koji rade na tom projektu. I to je najveća možda uloga. Time se čuvaju radna mjesta i otvaraju se s tim poticajima nova radna mjesta.